Imaju dušu, Jako ti je teško u životu. Van. Jezik ne visi baš onak sa strane. Daddy smile. Pa makni tu zbjelicu. Smiješak. Smiješak. Jej. Ne meni. Da vidimo čudu kako je ispala. Da ju vidimo kako je ispala, kako sam ja ispala. Ćemo to dilikti ili ćemo ostaviti to? Vedran, kad je termin? Ne znam. Gledamo facu. Ima je strašno maza. Ona ti je stalno u krevetu kod nas. Kaj, bebeli? Hop. Sad se ko ne